svemirske letjelice, specijalizirana vozila, pa čak i teleportacijski uređaj. Za senzaciju u Virovitici pobrinula se hrvatska vlada, koja u suradnji s NASA-om gradi svemirsku stanicu, ironičan je župan. Dosta ima ovih upita za Mars, Pluton i Neptun, kažu što dalje iz ove države dok je ovako priča gore. Više od 100 milijardi dolara vrijedno ulaganje ipak će ostati samo satirična epizoda službene stranice Virovitičko-podravske županije. Za nerazvijenost i loše gospodarsko stanje krive vladu. Vlada očito ima jedino takav plan, uspostaviti neki uređaj za teleportaciju, jer kad nam poukida cestu, prugu i sve ostalo, očito ćemo samo se kliknuti malo po srcu i preletiti do Osijeka ili Zagreba. Ismijavanje poteza vladajućih posljedica je neizgradnje brze ceste od Zagreba do Virovitice, ukidanja željezničke linije od Virovitice do Banove Jaruge, te najava istoga za trasu od Virovitice do Osijeka. Zašto ne ukinemo onda nešto prema Zagrebu? Ha, prema Zagrebu se širimo, jel? A tu ćemo sve ukidati, pa nije fair. Građanskom nezadovoljstvu pridonijela je i nedavna najava uprave HŽ-a. Prijeti nam zatvaranje i preostalih dijelova pruge. Privremena mjera, nažalost, koja vrlo često preraste u trajnu. Kad su već izgubili vezu s ostatkom zemlje, Virovitičani barem nisu izgubili smisao za humor.